Uvijek je interesantno razgovarati o hrvatskom nogometu, posebno u sportu nedjeljom, posebno u emisiji koja uvijek počinje i završava emisiju sa nogometom. I ta nogometna priča je ovoga tjedna dobila, ja bih rekao, nekakav happening, kažemo to tako. Prvi čovjek Hrvatskog nogometnog saveza je s nama. Evo, kakvom happeningu, reće on sam, jedan vrijedan potpis ugovora, prije svega čestitke, stvarno imaju cijele nogometne obitelji, sportske obitelji, ja bih rekao, ovo je jedan stvarno, kako je rekao Tomo Svetina, zamašnjak, vjetar, pokretač za sve ono lijepo što nas sad već jest, ali ono što nas čeka u nogometu. Pa je, prije svega, evo, još jedan put zahvala svima koji su prije svega učestvovali u dogovorima, pregovorima, ali naravno, da bi se nešto prepoznalo i platilo, mora biti kvaliteta, a sigurno da tu kvalitetu možemo zahvaliti i našim klubovima, ljudima koji rade u klubovima. I evo, pokazatelj je i naša prva Hrvatska nogometna liga koja je uistinu interesantna, kvalitetna, dobra. I stoga i ova te prava koja smo danas potpisali sa Hrvatskim telekomom i Supersportom uistinu će puno pridonijeti naravno pomoći klubovima u daljem funkcioniranju i naravno u ulaganju, tako da ja vjerujem da će iz godine u godinu kvaliteta samo rasti. Obično ljudi kad dođu na čelnu poziciju našeg saveza, nogometa, košarke, da sad ne nabravim, dakle naših saveza, nacionalni, uvijek kažu nakon par mjeseci ili godinu dana, šta mi je ovo trebalo, jel? A ja bih rekao, Marijane, da si došao na čelo Hrvatskog nogometnog saveza, odnosno već sad izvjesni period, zaista je to, kako bih rekao, dobro mjesto, dobra pozicija, dobri rezultati, dobre vibracije, nema negativnih tekstova. Onako, lijepo je biti, reći, predsjednik nogometnog saveza. Pa dobro, svakako da, ja sam rekao i svojim djelatnicima na jednom sastanku, a to mogu reći sad i javno, nema tu spora. Svi zajedno, prvo od mene, možemo se moliti Bogu svaki dan da radimo u nogometu, to je nešto što je najviše volimo i definitivno sam sretan i hvala još jedan put svima i ono što se od mene očekuje, naravno da budem tu, da pripomognem, da napravim evo ovako neke stvari koje su u interesu hrvatskog nogometa, to ću raditi, biti na usluzi svima i evo sretan sam i naravno nadam se i u budućnosti da ćemo još puno toga dobroga napraviti u interesu hrvatskog nogometa. Sa osmijehom na licu, malo u zadnje vrijeme sa u europskim UEFA forumima, šta ima novo u susjedstvu? Ma dobro, mislim malo evo, sastanke, jučer smo isto imali sastanak komisije za natjecanje UEFA, tako da kad su pitali reprezentativna natjecanja, ali definitivno ono što je jako bitno da imamo odličnu suradnju, veliki suport i s njihove strane i apsolutno smo uključeni u sva dešavanja. Dobro, bio će Ferin tu, je li još uvijek onako ona tema kako, koji ste vi genijalci u Hrvatskoj, šta stvarate, a iz čega? Mislim prije svega na infrastrukturu, jel? Pa to je... To pitanje postavljaju svi, evo da budemo iskreni, gdje god dođete, pa evo i vi putujete okolo, sigurno ljudi se svi čude, ali ponavljam da je tu pokazatelj kvalitete ljudi, igrača, ljudi u klubovima koji rade i evo ja smatram da ovoga imamo po meni svijetlu budućnost i ja se nadam dobrim rezultatima. Apsolutno, rekli smo malo prije o prvenstvu, koji reprezentacija je ta koja je zamašnjak, ali klubski nogomet nam je vrlo interesantan. Love se na neki način pozicije za ovu europska kvalifikacijska nadmetanja koja čekaju i našeg prvaka i oni koji će biti, nadamo se, Europa ligi, kvalifikacijskom konferencijskoj ligi. Kako vidi predsjednik ovu završnicu? Ja bih rekao ovo kolo gaće para, kažu u Dalmaciji. Definitivno svaka utakmica je napeta, interesantna, dobra. Ja uvijek volim reći i ono, ja kad idem i kao predsjednik na utakmicu, hoću da pričamo o nogometu, neću da se ono priča o sucima ili nekim repovima sudačkima i definitivno evo i suci rade svoj posao dobro, utakmice su nam kvalitetne i dobre, interesantno, evo do zadnjeg kola će biti napeto. Kad završi, čeka nas reprezentacija, malo Lige nacija, ali i kamp koji je tu i sve ono što čeka našu reprezentaciju. Biće, ja bih rekao, dugo toplo ljeto, jel? Pa, bit će dugo toplo ljeto, ali vrijeme brzo ide i evo, nećemo se ni okrenuti. Evo, čeka nas finale kupa, odmah kreće Liga nacija, tako da evo, ima dosta posla, ali kažem, evo, sve je ovako slatko, evo, kad imamo ovakve događanja kao ova današnja s potpisima ugovora, tako da evo
Ja se nadam da će biti sve u najboljem redu i u budućnosti i da ćemo se veseliti i našim reprezentacija, ali i klubskom nogometu i prve i druge lige i evo i drugu ligu isto napeto između Rudeša i Varaždina kad je u pitanju ulazak u prvu hrvatsku nogometnu ligu. I za kraj, ne bi ja bio Ante rekao da iz mene mora to izaći. Kažu Pampas gotov negdje 9. mjesec, ajde neka bude, ali će biti gotov. Hoćemo imali kakve informacije oko Zagreba? Oko Zagrebačkog stadiona, Maksimira? Ja mogu samo reći ono stajalište koje mi zagovaramo cijelo vrijeme i onaj sastanak koji smo imali sa gradonačelnikom grada Zagreba. Kako je djelovao gradonačelnik? Pa, apsolutno je bio odličan sastanak i ja sam se i zahvalio gradonačelniku, uistinu konstruktivno, odlično. I evo, vidjeli smo se sada i na promociji knjige od gospodina Zajeca. Razmijenili par riječi i dotakli se tih nekih stvari, ali ja vjerujem da će se ići u smjeru izgradnje novog stadiona na sad postojećem Dinamo stadion u Maksimiru. Ja vjerujem da će se tamo izgraditi evo novi stadion. Mi apsolutno dajemo tome podršku, evo da se završi u Osijeku stadion i naravno ono što treba uložiti još u infrastrukturu i obnoviti Poljud i neke druge terene. Ne znam, evo na Rujevici žele staviti natkriti još tribinu, ali definitivno to bi pridonijelo puno hrvatskom nogometu i naravno i sigurnosti i naših navijača i ugođaja, ne svaki put ići na utakmicu gledati hoće padat kiša ili kako će biti vrijeme. I ova tu blizu Kranjčevićeva da dobije novo ruho. Uvijek je lijepo razgovarati sa predsjednikom Hrvatskog nogometa i čast razgovarati s predsjednikom Nogometnog saveza, ali posebno u zadnje vrijeme kad stvarno imamo lijepe stvari, kuc što se tiče reprezentacije i klubskog nogometa. Marijane, hvala lijepo na razgovor. Hvala i vama. Evo ga, dragi prijatelji, Marijan Kustić i za razgovor s njim. Uvijek volimo oko etapno napraviti razgovor sa čelnim čovjekom HNS-a.